Vijećnici uz malo rasprave izglasali poskupljenje grobnih mjesta na Dubcu. Gradonačelnik s govornice rekao, najbolje kad bi bili besmrtni pa nam groblje ne bi ni trebalo. No i ozbiljno se osvrnuo na dinamiku izvođenja radova s kojom nije zadovoljan, kao ni sam direktor groblja. Članovi Hrvatske zajednice samostalnih umjetnika iz područja likovnog stvaralaštva prosvjeduju. Podržali ih i dubrovački umjetnici. Pred košarkašima Dubrovnika je derbi protiv Osijeka. Jedna je to od najvažnijih utakmica sezone. Razgovarali smo s Amerikancem u dubrovačkom klubu. Lijep pozdrav poštovani gledatelji, pratite vijesti. Kao što je najavljivano, grobnice na groblju Dubac će poskupiti za 20%. Potvrdili su to gradski vijećnici na jučerašnjoj sjednici. A dinamikom izvođenja radova na groblju, gradonačelnik nije zadovoljan. Poskupljuje hrana, gorivo, nekretnine, a i grobna mjesta. Gradsko vijeće usvojilo je izmjene i dopune odluke o groblju Dubac, ali ne bez rasprave. Imamo već zadovoljena sredstva i s jedne strane od strane grada Dubrovnika i župe i s druge strane je rečeno ovdje stoji i kaže zadovoljili smo, sredstva su osigurane. Zašto dižemo još 20%? Već sada je jasno da je ova cijena koja je bila raspisana prije, odnosno definirana davno prije, cijena daleko ispod onoga što će u konačnici biti trošak same izgradnje grobnica. I to je razlog zašto se povećava cijena. A za dodatno objašnjenje pitali smo i direktora groblja. Jednostavno postoji ove strukovne udruge ili već ne znam kako je to procijenio da je građevinski materijal samo nekoliko godina porastao 70%. Dakle, radi se o jednom realnom povećanju 20% koje, kako je jučer gradonačelnik istaknuo, i nije toliko strašno u odnosu na poskupljenja koja se događala zadnjih godina. Bitno je naglasiti da se poskupljenje ne odnosi na one koji su dobili privremena rješenja, već će oni prema dogovoru uplatiti 10% kad grobna mjesta budu gotova, a isto i s onima koji se odluče grobnicu kupiti do 1. lipnja. Pa meni to više ono kao prodaja, kupite, ono licitacije kupite do 1.6. tad vam jeftinije 20%, a onda 20% se diže. Ono mislim, onda je jako skupo i za umrijeti. Najbolje bi bilo kad bi bili besmrtni pa kad nam groblje ne bi trebalo, ali nije slučaj takav. Ovako ispada zapravo da oni koji imaju novac, koji ga mogu uložiti svoj novac u grobnom mjestu, stječu pravo prvenstva. A to u načelu nije pošteno i nije izvorno bilo zamišljeno. A osim cijene grobnica spominjali su se i sami radovi, koji ne ispunjavaju očekivanja. Radovi napreduju, ali ne onim intenzitetom kako bi mi to željeli. Naime, idealno bi bilo jučer kad sam došao na groblje Dubac da smo tamo zatekli 100 radnika. A nije ih bilo nego 10. Tako da je to taj problem. Kod nas, ne samo izvođač koji izvodi radove na groblju Dubac, nego većina građevinskih firmi imaju velike probleme s radnom snagom. Jednostavno na tržištu je nemoguće naći ljude koji su spremni raditi u građevini. Iz tog razloga mi danas na groblju Dubac imamo smanjen intenzitet radova u odnosu na ono kako je dinamički bilo predviđeno. Na to su utjecale i vremenske nepogode, zbog čega su na groblju Dubac očekivali da će se to nadoknaditi sad u proljetnom periodu. Međutim, povećanje broja radnika najavljivan od strane izvođača se još uvijek nije dogodilo. Mi smo tu, vamo reći, nemoćni. Dakle, imamo ugovore, imamo osigurana sredstva. Dakle, vjerujem da će do kraja godine veliki dio, veći dio grobnica biti gotov, sukladno ovom što se do sad i napravilo. Neće sasvim sigurno biti sve. Međutim, ukoliko se dogodi i prolongiranje nekoliko mjeseci, mislim da to ne bi trebalo biti strašno, jer ipak projekt ide svom kraju. To je ono najvažnije. Možda to stvarno i jest najvažnije. Osobito kad se prisjetimo godina kada se pričalo o groblju, a ništa se nije započinjalo. Nažalost, projekt je sve skuplji. I za građane, i za grad. Članovi Hrvatske zajednice samostalnih umjetnika iz područja likovnog stvaralaštva, samostalni umjetnici i umjetnice u Dubrovniku okupili su se danas u Florinom domu kako bi podržali prosvjednike u Zagrebu, a koji se bore za prava za dostojanstven umjetnički život i rad.
Danas su na Trgu Svetog Marka prosvjedovali samostalni umjetnici koji žele da im se status izjednači sa zaposlenim umjetnicima kojima se doprinos uplaćuje iz bruto plaća. Okupljanjem u Florinom domu podršku su im pokazali dubrovački umjetnici. Hrvatsko društvo likovnih umjetnika Dubrovnik je ovdje pripremilo jedno malo okupljanje kao podršku tom prosvjedu u Zagrebu. Radi se zapravo o tome da je o zapravo situaciji u kojoj samostalni umjetnici nemaju koeficijent koji ne određuje mirovine na nekoj razini dostojanstva, zašto se u stvari sad evo pokušavamo dignuti glas, ne bi li se to promijenilo. Prosvjedom se traži koeficijent izračuna mirovina od 1,8%. Koeficijent je već jednom spušten u recesiji 2009. godine. Bile su 1,2 i ispuštene su u toj recesijskoj godini na 0,8. Međutim, to tako stoji već evo 15 godina i pokušali smo sada podići taj koeficijent. Vlada je to napravila na način da ga je podigla na 1,2, što je više nego nedostatno. Mi smo zahvalni na svakom povećanju, međutim to je stvarno nedostatno i tražimo tih 1,8, što bi zapravo bilo na razini. Cilj je samostalnim umjetnicima, kojih je u državi 1400, osigurati dostojanstvenu mirovinu, a i tijekom radnog staža život im je često otežan. Pravilnikom o dodjeli tih prava koje im vlada osigurava zapravo, imaju nekakvu kakvu takvu minimalnu sigurnost, znači poticani su tim mirovinskim i zdravstvenim osiguranjem, ali sve drugo moraju sami u uvjetima u kojima nemaju nikakvu sigurnost. Znači vi ne možete poći u banku i dići kredit ako ste samostalni umjetnik, jer niste, ne možete. I niz takvih situacija u kojima je život otežan. Ministrica kulture i medija Nina Obuljen-Koržinek nazvala je prosvjed bespotrebnim, što znači da će samostalni umjetnici sigurno naići na još otpora kada riječ o ovim zahtjevima. Na jučerašnjem gradskom vijeću gradonačelnik Mato Franković rekao je i kako radovi na placi u Gružu neće znatno poskupiti, ali moguća su poskupljenja banaka jednom kada placa bude završena. Jedno od vijećničkih pitanja vijećnika Đura Capora na jučerašnjem gradskom vijeću bilo je vezano uz poskupljenje radova na placi. Još prije nekoliko tjedana gradonačelnik je za naše kamere komentirao kako dodatni radovi na dotrajalim cijevima neće znatnije utjecati na povećanje cijene. Evo, radovi su uvelike počeli, na veliko iznenađenje otkrili su se kao ribnjaci tamo gdje smo svi znali da postoje, cijena je poskupila. Ono što mene zanima je li i dalje planirate nam takvog stručnjaka za javnu nabavu dovesti, zaista bi ja volio da se ta stvar evo pred nama raščisti. Nikakvih iznenađenja na placi nema, neće doći do poskupljenja radova. Ono što se nije se otkrilo, nego što se vidjelo, zapravo da na poziciji gdje su bile ucrtane kanalizacijske cijevi, cijevi oborinske odvodnje, cijevi vode, da se te cijeve ne nalaze u najboljem stanju. Naime, više od 50 godina su tamo stale, postavljene i zaključeno je da jedan dio tog sustava treba sanirati. To je napravljeno, otklonjeno i nastavilo se uredno dalje sa radovima. Javnosti je već odavno poznata cijena place od oko 18 milijuna kuna. Direktorica sanitata Klaudija Barč od početkom godine naglasila je kako će jednom kada placa bude gotova poskupiti i cijena banka. Definitivno cijena neće biti kao što je do sada, ali opet to poskupljenje ne može biti tako da sad prodavačima to nije prihvatljivo. Ipak je riječ o komunalnoj usluzi. Danas je u telefonskom razgovoru poručila kako će se tek nakon što budu gotovi radovi na placi ići u formiranje cijene banka. Poznato je i kako su zakupci na placi nezadovoljni novom lokacijom u Lapadu, pa kažu kako im ne bi pretjerano smetalo poskupljenje banka. Ma neka poskupi, samo neka idemo od Lenča. Ajde, idemo svi. A ne da se dijelimo, nego da svak. Pa gdje god zapanemo, neka budemo svi. A oće, neka bude, samo neka prođemo tamo. Da pređemo, jer ovdje nemamo nikakvog smisla, ni ništa, grozno nam je ovdje.
Već nekoliko sjednica gradskog vijeća ne može proći bez pitanja oko cijene rekonstrukcije Gruške place, o dodatnim poskupljenjima i trajanju radova. Zakupce na placi pak najviše zanima hoće li se za 10 dana preseliti u park Luja Šoletića i koliko će poskupiti cijena banka nakon što radovi na placi završe. A gradsko vijeće uvijek otvori niz tema. Što je jučer bitno doneseno, na koji način će utjecati na život građana, oko čega se digla najveća bura. U emisiji na dnevnoj bazi, odmah nakon vijesti, odgovaraju vijećnici Đuro Capor i Željko Rakuš. Problematizira se naravno kada mi spominjemo kako je kum gospodina Frankovića postao pročelnik. Ali to ne govorimo iz bilo kakve pozicije da govorimo o bilo kakvom, ne znam, nedostatku gospodina Vojvodića. Ne govorimo samo o neprimjerenosti i sukobu interesa prilikom takvog odabira, odnosno izbora. I to je, dakle, neka razina na kojoj mi ostajemo. Ne ulazimo, dakle, u osobne kvalitete, niti bi ja, recimo, evo već ako treći put ispravljam neku neistinu koja se potkrala gospodinu Željku, ja zaista neću o gospodaru Željku govoriti loše. On je vjerojatno i divan otac i dobar susjed i, ne znam, vjeran muž i dobar rođak i sve ostalo. Ali ja komentiram zapravo njegov rad i njegove rečenice koje se tiču političke sfere. U tijeku je dvodnevna edukacija osobama s intelektualnim poteškoćama. Edukatori i voditelji udruga naglasili su kako je bitan pristup prema njima kroz verbalnu komunikaciju, ali i prikazati život osoba s intelektualnim poteškoćama svim sudionicima edukacije. Kako bi se aktivnosti udruga ponovno aktivirale nakon korone, osmišljena je dvodnevna edukacija osobama s intelektualnim poteškoćama. Drugoga dana edukacija se odvila u prostoriji udruge Rina Mašera. S vremena na vrijeme je potrebito animirati javnost i podsjetiti na način komunikacije i rada sa osobama s intelektualnim teškoćama, općenito sa osobama s invaliditetom, ali naša grupacija i naša djeca zahtijevaju posebni tretman s obzirom na oštećenja koje ona imaju, a i ulogu koju imaju kroz naše udruge, odnosno centre u Dubrovniku. Gošća edukacije Mirjana Jakovčev, koja je iz poslovnog i osobnog iskustva između ostalog prikazala život osoba s intelektualnim poteškoćama. Edukatori su zadovoljni odazivom predstavnika grada i zainteresiranih građana. Mi pričamo sami sebi, znači roditeljima i osobama s intelektualnim teškoćama, a u stvari mi bi trebali senzibilizirati zajednicu za potrebe osoba s intelektualnim teškoćama, a i njihovih obitelji. Evo, upravo se to dogodilo, oni su bili jako zadovoljni, imali su prilike čuti puno toga o osobama s intelektualnim teškoćama, o njihovim karakteristikama, o njihovim jakim stranama, o onome što oni mogu raditi i kako se oni mogu uključiti u život lokalne zajednice. Implementirati osobe s intelektualnim teškoćama u svakodnevni život cilj je svih predstavnika udruga. Naša magistrica je razvrstala na tri grupe, odnosno već i četvrte, ona lagana, umjerena, teža i teška. Prema tome, sa svakom grupom ima posebni način i mogućnost i postupanja i komunikacije. Dakle, ovisno o težini oštećenja. To je jedna stvar, a drugo, pazite, sve skupa to vodi o uključivanju naših osoba u život lokalne zajednice. Prema tomu, oni koji su lakši umjereni, lakše se uključuju i tu je jedna vrsta programa i pristupa. Kod ovih težih i teških je drugo. Nakon jučerašnje edukacije javnosti, danas je bio predviđen razgovor sa zaposlenicima udruge Rina Mašera, njihovim korisnicima i roditeljima o budućim inovativnim aktivnostima udruge. Danas se obilježava Svjetski dan voda. U gradu u kojemu su građani često zabrinuti za čistoću mora, pa tako i pitke vode, provjerili smo kakvo je stanje danas te koliko su građani zadovoljni. Svjetski dan voda je, prema podacima Eurostata, Republika Hrvatska s prosječnih 29.200 metara kubnih vode po stanovniku zauzima prvo mjesto među državama članicama Europske unije ispred Finske i Švedske. Hrvatima je ovaj dan stoga posebno važan, bilo da razmišljaju o kvaliteti ili uštedi vode. Pa zadovoljna sam. Što se tiče Velike Gorice, zadovoljna sam.
pazim na koji način ovoga prekomjerno puštam iz slavine. Mislim da se suđericom puno manje troši vode nego ručnim pranjem i tako. Ne znam, ja pijem glavno zadnje vrijeme kad stavim ovaj pročistač, kad se postavi grad Dubrovnik, mislim da je ovaj puno bolja voda, da nije zamućena i dobra je, možda malo klora, ali to mora biti radi bakterija, što ja znam. Mislim da nije loš, da nije loš. Da jesam, ja mislim da sad valjda kad su onaj čistač, da bi to trebalo biti u redu, to ja ne znam. No. Svakako je pijemo. A što štedi ima vodu, to ja ne znam kako možete štediti vodu. Mislim dobro, no, pere mašina, jedna pere, druga pere, to ja ne znam. No. A boga mi da se ne istuširam svaki dan, tako štediti vodu neću. Nažalost, sve donedavno Dubrovčani su nakon svake obilne kiše mogli očekivati i zamućenje vode. To se promijenilo izgradnjom dugo očekivanog pročistača. Možemo biti sretni jer pijemo vodu visoke kvalitete, dakle pogotovo kao što ste naveli izgradnjom pročistača pitke vode, grad je dobio dakle i novu tehnologiju kakvom se ne mogu baš pohvaliti mnogi gradovi u Hrvatskoj, tako da pijemo vodu iznimne kvalitete. Usudim se reći puno bolju nego što piju 90% građana Evropske unije. S druge strane, trend je i da se pije flaširana voda, međutim mnoga istraživanja su pokazala, evo i to ćemo navesti, da je voda i špine pogotovo dakle u Hrvatskoj jako dobre i velike kvalitete. U ministarstvu ističu kako su veliki izazovi u javnoj vodoopskrbi u Hrvatskoj značajni gubici vode koji na godišnjoj razini iznose oko 238 milijuna metara kubnih, odnosno 49,8%. Ne bih baš rekao da štedimo vodu, još se poprilično i rasipa, međutim svi trendovi pokazuju da će se ovaj u dogledno vrijeme i te navike morati mijenjati. Voda diljem Evropske unije svugdje poskupljuje, nameću se poprilično strogi parametri što se tiče same kvalitete vode, tako da mislim da će se morati po tim navikama ljudi raditi. A koliko paze na svoju čistu vodu, Dubrovčani su pokazali reakcijom na kontroverznu brzu cestu. Mnogi su ovih dana glasno prosvjedovali protiv izgradnje trase preko Omble. No kada riječ o strahu od zagađenja, Hrvatima, pogotovo Dubrovčanima, prvo će na pamet ipak pasti more, koje se također redovito nadzire, čija se kvaliteta ispitiva. Ispitivanja kakvoća mora u Republici Hrvatskoj započela su u nekim županijama još 1986. godine, a cjelovito i sustavno se provode od 1989. godine. Republika Hrvatska je jedna od prvih zemalja Sredozemlja i potpisnica Barcelonske konvencije koja sustavno i redovito provodi monitoring ispitivanja kakvoće mora na morskim plažama. Od rezultata koji su bili sustavno obrađeni za 2021. godinu, Republika Hrvatska je na četvrtom mjestu po kakvoći mora. Ispred nas su neke zemlje koje nemaju mora kao što je Austrija, ona ima jako mali broj slatkih kupališta, odnosno slatkovodnih kupališta, Malta, Cipar, te onda dolazi Republika Hrvatska koja ima jako visoku kakvoću mora. Na području Dubrovačko-neretvanske županije obrađuju se 122 plaže, a rezultatima možemo biti zadovoljni. Generalno imamo jako dobru kakvoću mora, negdje otprilike svake godine 95% uzoraka je ocijenjeno izvrsno. To varira od sezone do sezone. Nekih standardnih, ono što se reče hot spotova, crvenih točaka nemamo, ali imamo točaka na kojima se zna dogoditi neko onečišćenje. Najčešće dolazi do problema u ispuštanjima otpadnih voda, bilo da sustava nema, pa da curi iz nekih crnih jama, septičkih jama koje nisu dovoljno dobro napravljene da budu nepropusne. I dok se dijelovi mora, kada riječ o manjim zagađenjima, i sami pročiste, vodu za piće važno je paziti te podsjetiti se koliko smo sretni što imamo ovako čist okoliš.
Cijevićeva ulica dobila je novi vodoopskrbni cjevovod koji će značajno poboljšati uvjete vodoopskrbe u tom dijelu povijesne jezgre. Umjesto dotrajale cijevi stare preko pola stoljeća, djelatnici vodovoda postavili su nešto više od 100 metara nove cijevi većeg promjera. Kako kažu iz vodovoda, ova investicija značajno će utjecati na kvalitetu opskrbe pitkom vodom tamošnjih stanovnika jer su ujedno ispojili ovaj cjevovod s cjevovodom u ulici Dinka Ranine. Time se stvorio svojevrsni prsten koji omogućuje alternativni pravac opskrbe cijelog područja u slučaju kvara na mreži. Ovi radovi nastavak su napora vodovoda da se modernizira cjelokupna vodoopskrba. Opskrbna mreža unutar zidina, što je proces koji se konstantno odvija. Opskrba pitkom vodom povijesne jezgre i rekonstrukcija tamošnje mreže iznimno je zahtjevan proces u kojem uz vodovod sudjeluje niz javnih tijela, uključujući konzervatore. Stoga se svaka rekonstrukcija detaljno planira. Cjelokupna investicija koja obuhvaća rekonstrukciju tamošnjih priključaka te vraćanje površine u prvobitno stanje bila je vrijedna nešto više od 56 tisuća eura s PDV-om, a vodovod je financirao iz vlastitih sredstava. Sport. Vaterpolisti Jug Adriatic Osiguranja poraženi su kod španjolskog Sabadella u 10. kolu Lige prvaka rezultatom 15-12. Iako su i dalje na 4. mjestu koje bi vodilo na Final 8, jugašima su preostala 4 vrlo teška susreta u kojima će morati čupati bodove. Redom kod kuće je Ferencvaroš, Novi Beograd, pa u gostima Marsej i Breša. Košarkaši Dubrovnika svladali su Omiš u prvom kolu Lige za prvaka, a već sljedeći susret dovodi im izravno konkurenta za Premier Ligu. Vrijednosice Osijek. Evo kako je pobjednički niz i sljedeće izazove za Libertas TV prokomentirao Amerikanac u dresu Dubrovnika Jevon Levi. U prvom kolu Lige za prvaka, druge faze natjecanja u prvoj muškoj ligi, Dubrovnik je svladao Omiš rezultatom 88-69 uz mnogo problema u prvom poluvremenu. Pokazatelj je to kako u preostalih 9 utakmica Lige za prvaka neće biti nimalo lako. It took us a little time to find our rhythm and gel together, but once we started playing team basketball, we picked up our intensity on defense. I think that's why we separated from Omni. So every team wants to beat us, so every game will be tough. Prvoplasirani Dubrovnik dočekuje drugoplasiranu momčad vrijednosnice Osijek u subotu od 18 sati. U slučaju pobjede, Dubrovčani bi već praktički bili jednim korakom u finalnoj seriji za Premier Ligu. Should be a good game, you know. They're in second place, I believe. So we just have to come out and play the same way we've been playing, play our team basketball. I think we'll be fine. Dubrovnik je pobjedom protiv Omiša ostvario 22. uzastopnu pobjedu u prvoj muškoj ligi, što je vrlo impresivan skor. It's great that we won 22 games in a row. It's a great accomplishment, but we still have bigger things we want to accomplish. So we gotta keep playing. We can't get caught up in the win streak and just continue trying to be better. A impresivan skor ima i sam Jevon Levi. Lider je lige po ukradenim loptama, njih čak 77 u 23 susreta. Zanimljivo je da iza njega s 52 slijedi Gvido Guštin, također igrač Dubrovnika, što potvrđuje dobru igru u obrani momčadi Ivana Perinčića. U nastavku vijesti donosimo vam pregled servisnih informacija. Ostanite s nama. Sukladno uputama Odjela za epidemiologiju Zavoda za javno zdravstvo Dubrovačko-neretvanske županije, zbog povoljne epidemiološke situacije u svezi sezonske gripe, ovim putem obavještavaju da su dozvoljene posjete pacijentima u Općoj bolnici Dubrovnik od danas 22. ožujka. Zbog rekonstrukcije zasunske komore vodospreme Bijelo Brdo sutra 23. ožujka, bez vode će biti područje Banića, Kručice i Slađenovića u periodu od 8 do 15 sati. Zbog neophodnih radova sutra će u vremenu od 8.30 do 13 sati bez struje biti naselje Kuna Konavoska.
Također iz Elektrojuga mole sugrađane za strpljenje zbog možebitnih problema u prometu izazvanih radovima na polaganju kabela na križanju ulica Andrije Hembranga i Silvija Strahimira Kranjčevića u Dubrovniku. Radovi će trajati do 31. ožujka. Dežurna ljekarna je Gruž. Europska središnja banka naglašava da se banke u eurozoni moraju brzo prilagoditi izmijenjenim uvjetima financiranja. Više u poslovnim vijestima. Banke u eurozoni moraju se brzo prilagoditi postroženoj monetarnoj politici kako ih podizanje kamatnih stopa ne bi uhvatilo na krivoj nozi, poručili su iz Europske središnje banke. Predstavljajući godišnje izvješće Središnje banke o nadzoru banaka, utvrđeno je da je stanje banaka u eurozoni solidno, no upozorava se da se zbog oštrog rasta troškova zaduživanja tijekom prošle godine banke više ne mogu oslanjati na jeftino financiranje i na rast financijskih tržišta. Povećanje kamatnih stopa i kvantitativno zaoštravanje traže od banaka da se usredotoče na likvidnost i na rizike financiranja. Izvješće supervizora pokazalo je da su velike banke u eurozoni u rujnu 2022. imale pokazatelj omjera osnovnog kapitala i mjere ukupne izloženosti u prosjeku od 5,2%. Omjer je nizak, ali je znatno viši no što se od banaka traži, navodi se u izvješću Europske središnje banke objavljenom krajem veljače. Platforme za dopisivanje često se mijenjaju i prilagođavaju korisnicima. Poznata aplikacija najavila je još promjena. Slijedi Libertas hashtag. Iz Mete su na službenom blogu WhatsAppa objavili novitete koji će uskoro biti dostupni svim korisnicima te komunikacijske platforme. Iako nije riječ o revolucionarnim novim opcijama, one će biti prilično korisne za sve koji često komuniciraju grupama, a pogotovo za one koji upravljaju grupama. Prva opcija usmjerena na povećanje privatnosti unutar grupa, te će administratorima omogućiti bolju kontrolu korisnika koji se pridružuju postojećim grupama. Jednom kad administrator odluči podijeliti link s pozivnicom ili kada omogućuje javni pristup grupi, sada će im se na jednom mjestu pojaviti svi zahtjevi za pristupom grupi, kao jednostavne kontrole za prihvaćanje i odbijanje tog zahtjeva. Naime, pored imena svakog pojedinačnog korisnika nalazit će se dvije ikone, X za odbijanje pristupa i kvačica s kojom se odobrava pristup grupama. Iako se na prvi pogled čini kako nije riječ o velikom novitetu, ova bi opcija trebala značajno pojednostavniti upravljanje grupama administratorima. I drugi novitet koji stiže na WhatsApp vezan je uz grupe, te će ta opcija korisnicima omogućiti jednostavnije pronalaženje grupa u kojima se nalaze s prijateljima i drugim korisnicima. Sve što je potrebno jest potražiti ime kontakta i odmah će se prikazati zajedničke grupe. I ostatak dana očekuje nas pretežno sunčano vrijeme uz visoke temperature zraka. Pogledajte vremensku prognozu. Danas većinom sunčano, povremeno s umjerenom naoblakom, vjetar uglavnom slab, ponegdje umjeren jugozapadnjak, na moru i sjeverozapadnjak. Razmjerno toplo, najviša temperatura od 18 do 22 Celzijeva stupnja. Lapad, Gružmo, Košica, Gorica i Cavtat 19, Župa Dubrovačka, Gruda 18 Celzijevih stupnjeva. Korčula, Lastovoj, Ploče 16, Trsteno, Ston Metković 18, Mljet 14 Celzijevih stupnjeva. Sutra pretežno sunčano i iznad prosječno toplo, ujutro je mjestimice moguća kratkotrajna magla, vjetar slab, popodne umjeren jugozapadni i južni, najniža jutarnja temperatura od 7 do 12, najviša dnevna od 18 do 23 Celzijeva stupnja. Biometeorološke prilike će u cijeloj zemlji biti povoljne uz pretežno sunčano i stabilno vrijeme, ni meteoropati ni kronični bolesnici neće imati pojačane tegobe uzrokovane vremenom. Tek manje probleme plućnim bolesnicima može stvarati mjestimična jutarnja magla. Vrijeme poticajno za boravak na otvorenom rezultirat će dobrim raspoloženjem, a podržavat će i primjerenu radnu koncentraciju. Zbog dnevnog porasta temperature zraka preporuča se slojevito odijevanje. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas u vijestima. Svakako i dalje ostanite uz naš program, slijedi emisija na dnevnoj bazi. Do sutra, lijep pozdrav!